Zadan je sustav proste grede sa jednolikim kontinuiranim opterećenjem, kosom silom te koncentriranim momentom. Potrebno je analitičkim postupkom odrediti sve unutarnje sile u karakterističnim točkama te nacrtati dijagrame pripadajućih unutarnjih sila. Krećemo s izračunom reakcija i to na osnovu uvjeta ravnoteže u sumama momenata u točkama A i B, znači u ležajevima u kojima znamo da su momenti jednaki nuli. Koristimo pretpostavku vrtnje momenta i kod izračuna reakcija sve ono što računamo uzimamo, odnosno gledamo da li se poklapa sa vrtnjom. Ukoliko sile ili momenti vrte isto kao i konvekcija, uzimamo ih kao plus jer cijelu jednadžbu izjednačavamo sa nulom. Drugačije uzimamo kod unutarnjih sila, to ću kasnije pojasniti. Promatramo sada sve ono što izaziva sile, odnosno momente do točke A. Kod jednoliko kontinuiranog opterećenja možemo uzeti u obzir opterećenje kao zamjensku silu i to ovih 10 puta 2, čija zamjenska sila djeluje u težištu pravokutnika i radi krak, odnosno moment na udaljenosti od 1 metra. Za kosu silu uzimamo samo vertikalnu komponentu jer horizontalna prolazi kroz točku A i samim time uzimamo 50 puta sinus puta 30 puta 3 metra. Moment 20 vrti suprotno od konvencije pa je zato minus 20 i nepoznanica RB puta 5. Dobili smo da je reakcija B 23 kN, pozitivan je predznak što znači da smo dobro pretpostavili smjer reakcije. U sljedećem koraku idemo sumu momenata na točku B, ista je vrtnja. Ono što radimo to je uvijek karakteristično kod izračuna reakcije, jeste da prepisujete sile, mijenjate predznake i mijenjate pripadajuće udaljenosti. U ovom slučaju kada promatramo točku B, zamjenska sila od 10 puta 2 koja djeluje u težištu sada vrti isto kao i konvencija, pa zato ovdje je predznak plus. 10 puta 2 puta 4. Vertikalna komponenta koja djeluje prema dolje, ove sile od 50, također vrti isto kao i konvencija, pa je zato plus 50 puta sinus. Ovo nam je ostalo isto, mijenja nam se krak od 2 metra. Moment je uvijek isti, ali je sada nepoznanica drugačija, te RAV oko točke B vrti u smjeru kaljinke na satu i to sa krakom od 5 metara. Dobivamo da je RAV 22 kN. Za sumu Fx-a ono što radimo to je da uzimamo i određujemo RH na osnovu sile od 50 kN, odnosno njene horizontalne komponente koju dobivamo sa kosinusom kuta od 30. Dobivamo da je RH jednako 43,3. Ono što potvrđujemo čim smo dobili pozitivnu vrijednost da je ovo dobar predznak. Kao kontrolu naravno radimo sumu Fy i to na način da uvrštavamo sve one sile koje su pozitivne prema gore, prema globalnom koordinatnom sustavu. RAV je plus, RB plus, minus 10 puta 2 zamjenska sila je minus i minus 30 puta sinus od minus 50 puta sinus od 30 ide prema dolje. Kada sve izračunamo, vidimo da smo dobili da je 0 jednako je 0, što potvrđuje da su reakcije točne. Idemo na izračun unutarnjih sila. Prvo računamo momente savijanja i to prema zadanoj konvenciji, ovisnosti o tome koji isječak gledamo s obzirom na određeni presjek. Jasno je, s obzirom da se radi o prostoj gredi, da su momenti u ležajevima, s obzirom da se radi o zglobovima, jednaki nuli. Gledamo sljedeći presjek i računamo moment u točki 1, crtamo pripadajuću konvenciju s obzirom na isječak koji smo računali, te pišemo redom. Za M1 računamo RAV puta 2 i 10 puta 2 puta 1. RAV oko točke 1 vrti suprotno od konvencije i tu će biti plus zato što kod unutarnjih sila, napominjem da je različito u odnosu na reakcije, drugačije je to što odmah pišemo M1 jednako je. Kod reakcija ispisujemo sve sile i izjednačavamo sa nulom, kod unutarnjih sila taj dio preskačemo jer imamo veliki broj koraka za veliki broj točaka i unutarnjih sila. Kada smo uvrstili sve, dobivamo da je M1 jednako. Izračunata vrijednost kada uvrstimo sve dobiveno i da iznosi 24 kN.
U sljedećem koraku promatramo točku 2. Ne uzimamo u obzir za moment silu od 50 kN, nego su se kraci povećali do točke 2 za prethodno dobivene sile. Računamo za M2 da je jednako, sada je to jasno da je to plus RAV puta 3 minus 10 puta 2 puta 2 metra. M2 će biti 26 kN. Sljedeća točka o kojoj računamo je točka 3. S obzirom da tu djeluje koncentrirani moment, moramo gledati prije i poslije da bi taj skok bio vidljiv u dijagramu momenata. Crtamo sada drugu konvenciju jer gledamo drugačiji isječak, znači to je proračun za desni isječak od presjeka 3, pa prvo računamo M lijevo. Za M lijevo, znači gledamo točno u ovom ovdje presjeku, uzimamo i moment i RB puta 1. RB puta 1 će biti plus zato što oko točke 3 vrti suprotno konvencije, dok moment vrti isto kao i konvencija, pa zato mora biti minus. Dobili smo da je to 3 kN. Za M3 desno, međutim, kada presjećemo ovdje, uzimamo samo utjecaj od reakcije B puta 1, ne i moment od 20 kN. Tu smo dobili da moment iznosi 23 kN. U sljedećem koraku računamo poprečne sile, ovo su pripadajuće konvencije, i računamo prvo poprečnu silu V u točki A. Ako promatramo sada da je to ovaj presjek i da nam je mjerodavna ova konvencija, jasno je da će VA biti jednako samo RAV. Tu ne pišemo da je vrijednost konstantna jer imamo od točke A do točke 1 utjecaj jednoliko kontinuiranog opterećenja koji će uzrokovati da će poprečna sila na tom dijelu biti u obliku pravca. U točki 1 računamo sada poprečnu silu V1 i promatramo što nam je plus, što nam je minus. RAV će biti pozitivna, dok će zamjenska sila od jednoliko kontinuiranog opterećenja ići sa predznakom minus jer se poklapa njen smjer zajedno sa smjerom konvencije. Da samo pojasnim zašto sada tu ne pišemo V1 lijevo i V1 desno. Tu nema djelovanja koncentrirane sile. Kao kada imamo moment, u momentu računamo lijevo i desno u slučaju kada djeluje koncentrirani moment. Koncentrirana sila u ovom slučaju djeluje samo u točki 2 i tu promatramo vertikalnu komponentu te sile kao mjerodavnu poprečnu silu. Zato kažemo da od V1 do V2 lijevo će biti konstantna vrijednost jer nema niti utjecaja jednoliko kontinuiranog opterećenja niti neke druge sile. U sljedećem presjeku računamo, s obzirom na konvenciju, V2 desno. Za V2 desno smo rekli da uzimamo RAV, uzimamo 10 puta 2, to je ono što smo prethodno odredili, i sada 50 puta sinus 30, to je vertikalna komponenta koja točno djeluje ovdje, znači tu nam ide minus 50 i u V2 desno dobivamo da je to minus 23 kN. I kako nema niti jedne poprečne sile koja djeluje na tom potezu, zaključivo je da će biti konstantna vrijednost sve do točke B kroz točku 3. Ovdje je samo napravljena mala kontrola za poprečnu silu, kojom ćemo potvrditi da od točke 3, znači tu u 3 nema lijevo i desno, jer se radi o poprečnoj sili, i ona je konstantna na tom dijelu. Zašto je minus? Zato što reakcija B ide u istom smjeru kao konvencija, pa je predznak minus. Idemo još na uzdužne sile. Kod uzdužnih sila gledamo ove smjerove koji su nacrtani i računamo NA. Kod NA vidimo da direktno imamo djelovanje RH, ovaj smjer se poklapa sa ovim smjerom, znači imamo minus RH na cijeloj duljini. Ovdje se sada uvrštava taj predznak i to će biti jednako sve do točke 2 lijevo. Zašto 2 lijevo? 2 lijevo i 2 desno imaju promjenu u uzdužnoj sili jer tu se mijenja horizontalna komponenta i horizontalna komponenta sile od 50 iznosi 50 puta kosinus 30. U dijelu od N2 desno pa nadalje uzdužne sile neće biti, pa samim tim će na tom dijelu biti jednako nuli. Idemo nacrtati dijagrame. Uvijek nacrtamo reakcije da bi mogli iskontrolirati da li reakcije doista nam potvrđuju sve lomove sila u dijagramu momenata te skokove u dijagramu poprečnih sila, kao u ovom slučaju djelovanje tlačne sile u točki A
i tlačne horizontalne komponente do točke 2 za uzdužnu silu. Vrijednosti momenata su tu. Vidimo da su sve pozitivne. Vodimo računa da na ovom dijelu mora ići parabola drugog stupnja. Ovdje, ovdje i ovdje će ići pravac. To je sada jasno na tom dijelu, ali ovdje mora ići parabola drugog stupnja. Sve crtamo prema dolje zbog pozitivnih vrijednosti. Prvi dio, pravac, skok za vrijednost od 20 kN i vraćamo natrag u nulu. Ovo su vrijednosti, pa ćemo kasnije sve iskontrolirati. Što se tiče dijagrama poprečnih sila, krećemo se reakcijom RAV, tu mora ići pravac, to sada vidimo. Nastavlja se dalje konstantno, ovaj skok koji imamo je skok za vertikalnu komponentu sile od 50, znači 50 puta sinus 30 i konstantno sve do kraja i vraća natrag gore za RB. I imamo uzdužnu silu, rekli smo da je tlačna, sve na duljini od točke 1 do točke 2 lijevo. Minus. I sada ćemo još sve provjeriti da li je u redu. Lom od RAV, lom od vertikalne komponente od 50, vrtnja momenta koja se mora poklapati sa vrtnjom zadanog momenta, 20, to je između 3 i 23, lom za silu od reakcije B. Imamo ovaj skok u dijagramu poprečnih sila od 22, ovo je parabola, ovo je pravac, sve su konstante, ovo je vertikalna komponenta sila od 50 i konstantna je sve do dolje. Utjecaj tlačne sile. Dijagram momenata pada, poprečna sila je plus, pada plus, raste, minus.